Pitoreskni Rovinj vrlo je ugodno mjesto za život, a pogotovo ako živite u kući okruženoj bujnim zelenilom kakvu ćemo danas posjetiti. Ova obiteljska kuća smjestila se u mirnoj stambenoj četvrti, te je idealna za veliku obitelj ili za nekoga tko se želi baviti turizmom. Kuća površine 357 četvornih metara sadrži podrum, prizemlje i prvi kat, te se sastoji od dva stana, od kojih ćemo prvo pogledati stan u prizemlju. Dvosobnim stanom dominira objedinjeni dnevni boravak s blagavaonicom i kuhinjom, iz koje se izlazi na natkrivenu terasu koja se proteže duž 3 strane svijeta. Prostrana okućnica površine oko 1500 četvornih metara funkcionalno je osmišljena i podijeljena u zonu parkinga, zonu bazena i zelenu zonu. Zona bazena se nalazi na sjeverozapadnom dijelu zemljišta, te obuhvaća pravokutni bazen od 48 kvadratnih metara i sunčalište, a u dvorištu je i ljetna kuhinja s kaminom. Vanjskim stubištem se penjemo na prvi kat gdje se nalazi veći stan. Prolazimo kroz blagavaonicu i eto nas na natkrivenoj terasi sa koje se preko maslinika otvara prekrasan pogled na more i bajkoviti Rovinj. Ostatak stana uključuje 3 spavaće sobe, ostavu, WC i kupaonicu te još jedan balkon. Kuća je izgrađena 2005. godine, nije nastanjena te je spremna za nove vlasnike željne vlastitih kvadrata uz prekrasan prirodni ambijent. Zahvaljujući brojnim terasama, kuća nudi mnoštvo prostora za boravak na otvorenom zraku tokom toplih ljetnih dana, a okućnicu krasi mediteransko bilje i stabla, među kojima su mjesto pronašle masline, smokve, trešnja, magnolija, ginko i nar. Imate i vi nekretninu na prodaju? Slobodno nam se javite, naš kontakt možete pronaći na linku ispod. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro!